Dnevni ritam Hrvatskog radija. Poštovani slušatelji, dobar vam dan u dnevnom ritmu Hrvatskog radija i još jedanput mi nastavljamo našu emisiju s novim temama. Ja sam Irena Grahovac, a moje su gošće profesorica violine i dobitnica nagrade Ponos Hrvatske za 2022. godinu, profesorica Renata Novoselec. Dobar vam dan. Dobar dan, zahvaljujem na pozivu i srdačan pozdrav svim slušateljima. S nama je i profesorica Katarina Kalažić-Golac, voditeljica zbora Moderato Osnovne škole Središće. Dobar dan i vama, profesorice. Dobar dan vama i svim slušateljima. Evo sada da otkrijemo za naše slušatelje i zašto ste baš vi moje gošće danas. Dakle, radi se o jednom zaista prekrasnom koncertu koji je nedavno održan u crkvi Svetog Leopolda Mandića u zagrebačkom Voltinom naselju, koji je privukao iznimno veliku pozornost javnosti, medija, svih onih koji su mogli, imali su tu sreću zaista da su mogli biti na tom koncertu, ali evo za njih odmah i najava da će se sve ponovno još jednom moći vidjeti i u Lisinskom u studenom, ali to će nam profesorica Novoselec malo kasnije još najaviti. Ali da se vratimo zapravo na ovaj koncert profesorice Novoselec koji ste imali, koji je zapravo poseban po tome jer i vi ste posebni po svojoj metodi, a to je sviranja violine za gluhu i nagluhu djecu te djecu s poteškoćama u razvoju. Prvo dojmovi iz koncerta. Jedna riječ, neopisivo. Dakle, kada imate sve te divne umjetnike i divne goste na jednom mjestu, kad imate posjetitelje Župljane, ali i ljude koji su došli iz raznih dijelova grada, ali i drugih država, pa sve to postane jedno tijelo, jedno biće, jedna sreća, jedno veselje, jedno srce koje kuca uz jednom zajedništvu, jednoj ljubavi. Dakle, samo jedno mogu reći, to je neopisivo. Da, takvi su dojmovi svih koji su bili, a i koji su mogli malo pratiti preko društvenih mreža, preko kanala. Tko je sve zapravo bio sudionik koncerta, evo da nam kažete? Dakle, sama namjera koncerta je bila zato što moja djeca sa invaliditetom i poteškoćama u razvoju, koja jesu zapravo projekt Violin Music for All, cilj je bio tu djecu koja su na rubu društva, znači koji nemaju prijatelje, koji danas u 21. stoljeću dolaze gladna, koji dolaze iz teških obiteljskih prilika, da oni zapravo pokažu svoje mogućnosti i što oni mogu i što oni jesu. Oni su predivni. Nakon toga je počeo razgovor sa Zagrebačkom filharmonijom. Zašto Zagrebačka filharmonija? Zato što je to naš najbolji orkestar, hrvatski najbolji orkestar od najboljih glazbenika. S razlogom zato što sam htjela jednu ravnopravnost. Htjela sam da zapravo ti najbolji glazbenici daju podršku moje djeci. Nadalje, kad sam razmišljala ko će dirigirati tada sa svime time, prvo ime mi je bilo Alan Bjelinski, naš veliki dirigent, koji je bio predivan, koji je prvo se pitao onako, pa dobro, kako ću gluhima dirigirati? To nije do sad bila praksa. Pa zatim sam se sjetila svog dragog prijatelja Alana Kirkopa, maestra, koji je s Malte, koji je zapravo umjetnički ravnatelj najvećeg svjetskog festivala klasične glazbe u Dubaju i pijanističkog natjecanja. Dakle, to je jedan puno viši nivo. Zatim su tu bili naravno akademik Dario Cebić, koji je zapravo posvetio pjesmu Tišina mom projektu, bio inspiriran njime, i tamburaški ansambl glazbene škole Dugo Selo, koji su prvaci svijeta. Naravno, kad sam razmišljala o programu, razmišljala sam, ok, sad sviramo te neke pjesme gdje bi jako dobro došao i jedan zbor. Kad sam o tom razmišljala, prvo što mi je došlo na pamet, što sam pomislila, je predivan zbor, izuzetna kvaliteta. To je zbor Osnovne škole Središće i naravno moje divne razrednice Katarine Kalažić-Golac. Tako da htjela sam da cijeli taj projekt zapravo diše jednim prekrasnim srcem, da bude sve u jednom duhu. I moram reći, program su birali moji gluhi i moja djeca s poteškoćama u razvoju. Dakle, njima sam dala na odabir da zaista da uživaju i da zasjaje kao prave zvijezde, da zaista osjećaju to punim plućima i punim srcem, kao što to mi kažemo. Naravno, tu su na programu bile, kažem, te dvije pjesme važne. Jedna skladba je Earth Song, Jean-Christophe Rosat, to je francuski skladatelj, pariški skladatelj, koji je zapravo prvi u svijetu posvetio skladbu mojim gluhim
učenicima. To je prva skladba u svijetu skladana za gluhe violiniste i orkestar. Zatim je tu akademik Cebić, ali svirali smo mi ovdje i himnu UEFA, svirali smo i Odu radosti koja je zapravo nama na neki način naša himna, gdje Beethoven je napisao kad je bio gluh i to zapravo za moju djecu to puno znači. Tu je bila znači pjesma i Neopisivo koja je bila zaista izvedena neopisivo uz savršen zbor i naše dirigente, a na kraju smo imali isto poslasticu, predivnu našu primadonu Sandru Bagarić, koja nam je dala zaista od sveg srca svoju podršku i naravno neka cijeli ovaj svijet je Alta i Alta. Zahvaljujem se od srca svim našim umjetnicima, svim sudionicima, bilo je zaista predivno. Da, čuće se još za vas, ja sam sigurna, da, i izvan okvira same crkve Svetog Leopolda Mandića. Vjerujem da mnogi već iz ovoga što su čuli jedva čekaju da mogu to poslušati i u Vatroslava Lisinskog i na drugim mjestima gdje budete nastupali. Ali evo, kada ste rekli razrednica, to je zaista i razrednica profesorice Katarina Kalađić-Golac. Kažete da je profesorica Novoselec zapravo bila vaša prvi vaš razred u karijeri, dugoj školskoj. Tako je, 5. razred i evo od tad se znamo, od Renaticinog 5. razreda. Evo, pa smo još ostale na razrednice, iako smo sad i prijatelji. Jednom razrednica uvijek razrednica. Ali evo profesorice Kalažić-Golac i za zbor Moderato koji isto zaista već svojom kvalitetom i same nagrade, nastupi, svi koji smo imali priliku slušati, ostali smo zaista zadivljeni zborom i umjećem koje pokazuje. I za vas je to bio prekrasan, ja vjerujem, nastup. Prekrasno. Evo u 1.5 godina što radim sa mojim, ja ih zovem moje moderatice, što radim s mojim moderaticama, ovo je možda jedan vrhunac nastupa za djecu. Mislim da se razumijemo, jednake benefiti imaju i moje moderatice i jednake benefiti imaju Renatine na dječica koja sviraju na violini. I jedni i drugi su obogaćeni jer inkluzija zapravo stvara empatiju, stvara empatičnu djecu, stvara djecu koja će se u životu prepoznati djecu s teškoćama, pružiti im ruku i zapravo ih uvjeriti da su isti, da su ravnopravni i da se trebaju boriti za sebe jednako kao što se i svaki drugi bori za sebe. Presretni su bili, roditelji su izašli iz crkve na kraju nakon koncerta i zaista su plakali. Znači, jedan po jedan dolazili i rekli ovo je bilo nešto što kaže Renata neopisivo. Za djecu svakako jedno veliko iskustvo. Učenje da postoje različiti, da ih treba prihvatiti, ali vi ste, profesorice Novoselec, ovdje učinili jedan veliki skok. Zapravo htjeli ste svoje djeci koja su gluha, nagluha, s teškoćama, dati priliku da su u rangu najboljih. Dakle, tu nije bilo koji ansambl, tu je odmah Zagrebačka filharmonija, ne? Dobro, ja sam poznata hvala vam, ja sam poznata po tome da radim uvijek neke onako neobične događaje. Da, zato što sam znala da oni to mogu. Zato što znam da su oni u rangu. Zašto? Mi smo već izašli i na međunarodna i na svjetska natjecanja. Mi smo se ravnopravno natjecali i u Beču, na Bečkom konzervatoriju gdje su moja djeca, gdje nije bilo kategorije za djecu s poteškoćama. Mi smo od 7 mojih učenika osvojili jednu drugu i 2 treće nagrade. Dakle, ravnopravno s djecom bez poteškoća. Nakon toga na svjetskom natjecanju 2 druge nagrade i 1 treću, što je apsolutno srušilo sve predrasude, ali moram reći još od 2015. kad sam krenula zapravo s tim projektom, onda se to nije bila takva inkluzija, to je sve bilo u povojima, tako da bilo je izuzetno... Trebalo je rušiti, znači svakojake prepreke. Tako je, i zato sam baš smatrala da treba Zagrebačka filharmonija i da mi to možemo. Ono što je bilo prekrasno, od prve naše probe u Maloj dvorani Lisinski do naše generalne probe i koncerta, zaista je sve bilo prekrasno, s poštovanjem. Dakle, nije bilo ono da netko gleda s visoka, nije bilo netko ojoj, jadni vi. Ne, ta proba išla profesionalno, je bila vođena, znači od prvog do zadnjeg, kao što to je proba Zagrebačke filharmonije.
A ono što su mi na kraju rekli glazbenici Zagrebačke filharmonije poslije koncerta, rekli su, pa ti si nama svima sad dala jednu veliku lekciju i rekli su da dugo nisu toliko guštali, uživali u koncertu i to ste zaista mogli vidjeti, jer nekoliko liječnika je, pošto ja surađujem i sa bolnicama, nekoliko liječnika je bilo na koncertu, rekli su da su mogli vidjeti transformaciju na glazbenicima, znači od prve do zadnje točke, osmijeh na licima. Je li ipak jedno publika nezaboravan doživljaj za sve njih bio, sigurno. I ono što je bilo isto, moram reći, imali smo 3 dirigenta zapravo. Imali smo jednu skladbu, to također bih voljela reći, Horizons od Ozrena K. Glazera. To je naš nagluhi skladatelj. On je inače skladao glavnu temu za Oskarom nagrađen film Žena koju sam čitao. Dakle, nagluhi skladatelj i to sam željela da baš filharmonija sama izvede bez nas, da se čuje njegova glazba i to je dirigirao jedan poseban dirigent, naš velečasni župnik Željko Lovrić, koji je fenomenalno dirigirao i na kraju zapravo Jalta i Jalta, to je prvi put bilo u povijesti filharmonije da su 3 dirigenta dirigirao, odnosno 5 dirigenata, jer je tu bila i profesorica Katarina i ja još, tako da rušimo sve predrasude i pišemo povijest. Da. Profesorice Kalađić-Golac, kako je za vas to iskustvo bilo? Ja sam poznata po tome da kad me neko nazove i pita jel može, a onda poslije pitam što treba i kad će biti događaj. Tako je bilo i u ovom slučaju. I onda je Renata slala note, himna UEFA, francuski, engleski, njemački, jao, a oni od 2. do 5. razreda, kako ćemo sad to? Pa je onda bila neka cijeli ovaj svijet. Pa znači mi smo zapravo paralelno, da, i neopisivo, to im je zapravo najlakše išlo jer to znaju. Ali ja sam paralelno radila za državno natjecanje na koje smo se plasirali i eto, osvojili smo srebro, to moram spomenuti, hvala. Mislim, u 1.5 godina srebro je super rezultat za mene i za moje moderatice. Pa smo paralelno radili 2 programa i jednako su uživali u oba 2 programa, stvarno, znači pjevanje s filharmonijom, to je prva stvar, pjevanje sa Zagrebačkom filharmonijom. Moramo reći, učenici su koji razred? Od 2. do 5. Znači, stvarno nemam riječi nije kako bilo su ni njima jednostavno. Nije. I svaka čast i roditeljima koji su ih doveli svugdje gdje sam rekla, je li Sinski, je li u crkvu, gdje god smo rekli, tu su ih doveli na vrijeme, svi su sudjelovali i ravnateljica moja koja je apsolutno podržala sve i financijski i svojim prisustvom, tako da baš smo bili sretni. Jesu onda planovi da se ide zajednički, profesorice Kalađić-Golac? Ako nas prima, mi smo tu. Možemo nekog svjetskog glasa sad opet dočekivati. Umjetnika svjetskog glasa u Lisinskom. Mislim, već polako smo u nekim pregovorima, tako da, ali to ćemo staviti za sljedeće. Ali evo da za slušatelje sigurno bi bilo zanimljivo čuti kako zapravo ta metoda, djeca su gluha, nagluha, na koji način zapravo ste došli na ideju da oni mogu svirati i da zapravo pokazuju svirkom. Evo, citirat ću vas, moja metoda ih priprema za prepreke u životu. Pokazali smo da možemo ovo, pa možemo i sve drugo. Tako je. Zapravo da, metoda je, trebalo mi je dugi niz godina, zato što zapravo meni kao djevojčici nije bilo jasno da netko može svirati neki instrument, neko ne može. I kako sam odrastala u tom svijetu umjetnosti, imala čast zapravo putovati po svijetu. Dan danas imam prijatelje svjetske umjetnike, neki od njih su zapravo i ambasadori dobre volje ovog projekta. I tako je meni postalo jasno da mi zapravo kao umjetnici moramo svijetu dati više ljepotu, ljubav, radost, veselje, jer ko će to dati ako nećemo mi? Mislim, i tako da tu je dio i malo ega kao umjetnice, mi je bilo da želim napraviti nešto novo. Kad sam shvatila da imam metodu, onda sam je 2015. godine potvrdila u Centru za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj i moram reći da su mi dali 10 nasumce odabrane djece. Znači nije bilo testiranja da li je netko bolji ili osjeća nešto ili ne osjeća. Oni su meni dali 10 djece. Ono što nisam znala da ta djeca imaju dodatne poteškoće u razvoju. E sad, kako je njima bilo super na violini, tako su oni vodili jedne druge. Njih je bilo jednom trenutku valjda preko 30 meni na nastavi. Svi su htjeli violinu. Pa nevjerojatno, pitam kak se zoveš. Nema pojma, klimne, ne razumiješ šta ga pitam. A ja kažem, hoćeš svirat?
da, pa idemo, ne? I tako da su oni zapravo, a što je bilo dobro, ravnateljica škole mi je tada rekla može se super, ali voditeljica osnovne škole mi je rekla, ona je već bila pred mirovinom i rekla ja sam dijete gluhih roditelja, cijeli život sam sa gluhima i sa djecom s poteškoćama, vi tu djecu nećete naučiti svirati violinu, nemojte to raditi kao. Kažem, ok, dobro, mislim, ja sam došla potvrditi, negdje moram potvrditi metodu. I želim pokušati i sad mi je bilo lijepo, nakon 2 tjedna već ta djeca su svirala, već se mogla prepoznat melodija, dakle 3 melodije koje su oni svirali nakon 2 tjedna. Zanimljivo. Je li vas to iznenadilo? Ne, ja sam znala da će to tako biti. Da, tako malo vremena da su i onda pohvatiti. To sam znala da će to biti, planirala sam to. Nakon toga dođe meni ta baš voditeljica škole i kaže, znate šta, za 2 tjedna je završna priredba, jel bi vi svirali nastupili? To mi je bilo onda to. Ja sam znala da ako je ona sad rekla, to je to super. I sad na toj generalnoj probi jesmo, ono što je mene najviše osvijestilo što je ovaj projekt i zašto zaista sam tu jako u tome, je na toj generalnoj probi kad sam bila jako sretna, ok, dolazi mi 500 onako ljudi u publiku, doktor Nikša Gligo, pokojni i tako. Sretna, potvrdit ću metodu, a tad se okrenem kao neka svjetlost me okrene i vidim te klince. Vidim da si je moja Rosana stavila krunu na glavu. Vidim da su moji Romi, da su klinci stavili od kravate, one navijačke su imali pa naočale, pa šešire, pa moj Marko koji je dijete gluhih roditelja naprosto bio je kod drvo prije, nije se ni kretao, on se vrti s tom violinom po pozornici, znači što je to bilo za tu djecu. Onda sam ja shvatila da sam zapravo tako jedna manja od makovog zrna zapravo kad sam vidjela što to njima znači, jer oni su do tad imali velika ograničenja. Moram jako spomenuti i skrivene poteškoće, ono što mi ne vidimo, i djecu recimo iz spektra autizma, mentalne retardacije, znači oni vas vide, ali vas ne vide, oni vas čuju, vas ne čuju. Znači za sve njih ovaj projekt je izuzetno važan, ali ne samo to. Moja metoda je otišla toliko daleko da moji gluhi već sad uče druge gluhe svirati violinu i moja djeca s poteškoćama uče druge. Evo sad već i jedna škola snima film o mom učeniku s poteškoćama koji uči druge, koji je bio odbačen od cijelog društva, a sad je postao prava zvijezda. A pokazao koliko može. Tako je, i to želim reći da je to zapravo cilj tog projekta je ta održivost, a već imamo učenike iz Slovenije koji su došli i počele suradnje sa drugim državama, tako da je to jedan važan projekt zapravo koji je održiv i koji je važan baš zbog naše djece i njihove budućnosti. Da. Šta kaže razrednica? Ja nemam riječi. Ovo što Renata napravila je stvarno, mislim kad smo prvi put došli, kad sam vidjela, vjerujem joj, znači vjerujem joj, mi smo da, ali i nas dvije smo zajedno i vjerujem joj i znam da svira i sve, ali uvjeriti se svojim očima da ta djeca zaista sviraju i da to zbilja zvuči, da je to, moji zboraši su na našoj probi u Lisinskom kad su došli, ja sam ih pripremila, jer djecu morate pripremiti da znaju gdje idu, što idu, zbog čega idu i onda su najbolji na svijetu. I oni su mene pitali potiho, poskrivečki, da ko je gluh. Da li su gluhi ovi iz filharmonije koji zbilja, koji sviraju ili su koje. Znači oni apsolutno nisu primijetili razliku u sviranju, oni su gledali u njih ko u bogove. Nema razlika. Nema nikakve razlike. A to je najljepša stvar. Pa i važno je zapravo ono što mi radimo u ovom projektu. Mi imamo čak i djecu i bez poteškoća, bez zdravstvenih poteškoća, ali koji su već prestari znači da bi išli u glazbenu školu. I ono što oni uče zapravo je jedan drugačiji odnos. Da. Znači kako se odnositi sa osobama s invaliditetom, sa poteškoćama u razvoju, sa mentalnim retardacijama, sa zdravstvenim poteškoćama. Znači jer tu krugovi se zatvaraju, jedni prema drugima se teško otvaraju. Oni brinu jedni. I zapravo u projektu mom, recimo, mi slavimo rođendane zajedno, mi zaista otkačeni smo, župnik nam je predivan, on nam puno toga organizira i pomaže, župnik Željko Lovrić, i tako da mi zapravo postali smo jedna obitelj. Moram reći, dosta djece mi dolazi i iz teških obiteljskih prilika, iz nasilja obitelji, a ja sam imala vrlo teške obiteljske prilike sama kao takva i meni je zapravo moja violina bila moj spas, meni je taj svijet glazbe bio moje sigurno mjesto i
to sam željela pružiti i našoj djeci. Znači sve ove okolnosti koje doživljavaju, kad mi zatvorimo vrata naše učionice, mi smo u našem dvorcu i mi smo u jednoj sigurnosti i ljubavi i to i onda se to vidi i da. na koncertu. Kako to zvuči, to je stvarno predivno. Vjerujem da slušatelji koji su sada evo i putem etera imali priliku vas upoznati, da zaista jedva čekaju da imaju priliku poslušati koncert u kojem će sudjelovati dakako i zbor Moderato, Osnovne škole Središće i drugi uvaženi gosti. To bi dakle trebalo biti u studenom u Lisinskom, ali vjerujem da će biti i na drugim nekim mjestima prilike da vas se čuje. Evo, pri kraju smo emisije, moram vas pozdraviti, moram reći, bilo mi je zadovoljstvo upoznati zaista i možda ste i malo i mene privukli sa tim svijetom violine, pogotovo kada su tu djeca koja su, evo, kako ste sami rekli, i sa raznim teškoćama uspjeli svladati te prepreke i još ću jednom citirati vas. Moja metoda i priprema za prepreke u životu, zaista ste i sjajno pripremili. Evo, još ću reći za naše slušatelje da su s nama bile profesorica Renata Novoselec i profesorica Katarina Kalažić-Golac. Razrednica profesorici Novoselec. Ne smijemo to zaboraviti. Hvala vam još jedanput. Dnevni ritam. Vaš ritam.